što vi mislite o dvoje ministara koji se spominju kao možebitni ljudi koji odlaze iz vlade, ministrica Tramišak i ministar Banožić, dolaze iz vaše krajine istočne Hrvatske. Bili ste u stranci, mislite li da Andrej Plenković uopće ima u HDZ-u više kadrova koje bi mogli popunjavati upražnjena mjesta? Pa evo, počet ću od ovoga, na kraju, dobar mi je uvod, bio sam u stranci. Dakle, ono što je ministar Paladina, na primjer u obnove koja je kritična, koji više nije ni upitan da će ga se makniti, doživio sam to na svom primjeru, gdje Andreju Plenkoviću dolazite s gotovim rješenjem. Ja sam u primjerice radi dolazio s više stvari. Dolazio sa primjerom novog zakona o obnovi i razvoju grada Vukovara, koji se ticao toga da u Hrvatsku pod hitno u Vukovar, ali u Slavoniju moramo uvesti porezne olakšice kako bi svaki poduzetnik mogao konkurentno obavljati svoju djelatnost i ostvarivati profit u odnosu na nama susjedne zemlje. To je gospodin Plenković primio na znanje, iskoristio u EU kampanji, doveo gospodina Junckera, predsjednika Europske komisije, međutim, ništa dalje se od toga nije dogodilo. Tako je, isti taj trag pratite u slučaju gospodina Paladine, kada dođu ljudi sa idejom. Prije njega je bio ovaj gospodin što je vodio, što je u Croatiji bio predsjednik uprave Vanđalić. Znači, imate profesionalce sa vizijom koji dođu nešto žele promijeniti, međutim, ne možete u sustavu koji je kreiran na temelju Ljubim svoju sliku u ogledalu, to je najvažnije, nije bitno jer su ljudi u kontejneru, nije bitno jer 400.000 ljudi otišlo iz zemlje, ništa nije bitno, bitna je moja slika i moja perspektiva danas sutra u Europskoj uniji i moja briselska karijera. Ako takvih ljudi rezultat ne može proći. Takav čovjek, to se to i pokazao svojom praksom, je težio kupljenju stranačkih poslušnika, u tom smislu je ministar Banožić angažiran kao kadar koji apsolutno nikad po ničem nije zaslužio, iz moje županije znam o čem pričam, nije zaslužio biti na tom mjestu. Da ne pričam samo ja kao oporba o tome, ja ću vam u brojkama. Znači u Vinkovcima, rodnom mjestu odakle dolazi ministar Banožić, na proteklim izborima ja imenom i prezimenom dobijem glasova koliko on kao ministar i dotadašnji gradonačelnik Karlić zajedno. E to vam govori o težini i o stanju na terenu. Međutim, to gospodina Plenkovića ne zanima, njemu trebaju poslušni kadrovi. Sa njegovim poslušnim kadrovima i građenjem njegova lika i djela Hrvatska gubi i to su vam ovi tragovi koji, nažalost, u pitanju, spominjete ministricu Tramišak, Hrvatska i Slavonija su u teškoj situaciji. Zbog takvog kadroviranja, zbog nedonošenja odluka i kad vi eliminirate ljude, a u ministrici Tramišak mislim da je odradila jedan kvalitetan posao za Slavoniju, mi gubimo dane, mi gubimo godine. Podsjetit ću na pitanju i na tragu ministrice Tramišak, Ministarstva regionalnog razvoja. Favorit Andreja Plenkovića je bila ministrica Žalac. Sjetite se koliko ju je dugo gurao, sjetite se koliko je, možda i dan danas član predsjedništva, ja to ne znam, unatoč DORH u istražnim radnjama, sudskim procesima, jer iz samo njemu znanih razloga. I na kraju cijele te priče, što je jako bitno za zaključiti, čujemo na pitanju Banovine, dakle, odgovornost nema ime i prezime. Na pitanju pada rakete od 15 metara, nitko nije odgovoran. Euro i inflacija, premijer tu i vlada ne mogu ništa. Izlazak i odlazak, gubitak preko 400.000 građana u zadnjih 10 godina, nitko nije odgovoran. Neka me iko pobije ako ne govorim istinu. Međutim, s druge strane, znači niko ne preuzima odgovornost, a morao bi predsjednik vlade, jer je on najodgovornija osoba u državi. Međutim, kada treba proglasiti pobjednika nad virusom, eto ga, premijer Plenković i hrvatska vlada, to je smiješno, mislim jasno da je to zdravorazumski smiješno, nažalost mi imamo takvog premijera i takvu vladu koja je eto pobjedila koronavirus.